svakom je dano, svakom potrebi sve više i nadalje. Svakoga dana, svakom pogledu sve više napreduje. Svakom danu, svakom pogledu sve više napreduje! Ja čujem Pjerme, tada prolaziš na pored parka i vidio Dinu kako puši s nekim fakirima. Ma nisi, jesu! Dini, nego si moj drugar! Ćemo znati da cijenimo povjerenje koje su drugovi od Ozgo ukazali nama dole. A da je vizija onoga ko u ovom filmu igra glavnu ulogu učinila da smo danas, 4. jula 1963. godine, ponosni stanovnici SFRJ. Vi? Kako? U posljednje vrijeme sve je veći broj maloljetnih i punoljetnih delikvenata u našem užem i širem životnom prostoru. Ova će država biti slobodna.